Pozdrav ljudi! Sad smo live na Trovu gdje dijelimo V-Buckse i Roblox kartice za ljudi koji dođu u live stream i gledaju nas na live. I ako bude 500 ljudi ili više, počinjemo tombolu za 13.500 V-Bucks sa Monteom. Stigli smo ljudi napokon do 100.000 subscribera. 100.000 specijal će doći uskoro. Idem sutra na odmor. Imaćete vide pripremljene već snimljene u kojim će biti setup, ocjenjivanje vaših kombos. Igramo, salijamo na kontroler i tako nadalje ljudi. Lupite like na ovaj video, uključite zvonce, bacite taj sub da možete budete obavješteni za sljedeće videe i live streamove. Hvala svima koji ste bili tu na moj live stream u kojem smo slavili 100.000 subscribera. Imate na kanalu, ako želite da pogledate piše ovdje, čekamo 100.000 subova. Hvala svima koji ste lajkovali, koji ste subovali, koji ste donaciju poslali, stvarno vam hvala od srca. Ovo je osjećaj koji ne mogu da objasnim u kakvu sam situaciji bio kad sam prešao ti 100.000 subscribera. Još malo nam fali do 101.000 ljudi. Lupite taj sub, ključite tu notifikacije i sad upadamo u specijalan video u koji ćete vidjeti novi pak u Fortnite. I ako me pratite ljudi na TikToku, znate da je Lepow poslao jedan video da sponzoriše me sa jednim njihovim monitorom. Ako želite da vidite link ovog monitora ili sa TikToka, možete da vidite link dole u deskripciji. I sad kad smo završili sa uvodom i sponzorima i sve, možemo da počnemo videoklip. Ali imam još jednu reklamu. Ako želite upišite xx item shop, klikte taj accept, pošaljite sliku na Discord u kojem za par dana 10 pobjednika po 500 V-Bucks će biti izabrani koji koriste moj saču item shop i samo pošalju sliku na Discord da su korisnik. Ne trebate ništa da kupite ljudi, samo da se supporter, upadate direktno u giveaway svaki mjesec za 500 V-Bucks. Idemo prvo item shop ljudi, gledamo pa onda upadamo u priču o novom paku. Znači idemo ovako, Toxic Slice se vratio, jedan od najjačiji emote, GG's. Meni se sviđa ovaj Cyclo skin 2000 V-Bucks, apsolutno nemojte ovo da kupujete, nemojte trošiti vaše V-Buckse na ovo ružno, ovo je stvarno jedan ružan skin, ne znam, nemojte kupovati. Hey skin ljudi vratio se u item shop, pošaljite mi slike ako budete kupovali Hey skin, stvarno mi se sviđa ovaj skin, ovaj dosta vas voli ovaj skin. Idemo ljudi, Star Shot 500 V-Bucks u item shop, da uparite uz Hey skin, imate Oblivion za 2000 V-Bucks, isto jedan ok skin, ništa posebno. Criterion je vratio se isto 2000 V-Bucks, imate Terminus, ovaj glider, malo je preglasan. Arctica skin, 1200 V-Bucks, meni je ok skin, meni nije loš, sviđa mi se backbling, ovaj, imam ga, ali ne koristim ga toliko puno. De brat, ovo je brat skin, pogledajte ljudi kakav je kontrail, i skin dobijete za 1200 V-Bucks, ono ok skin, ovo je troll skin, potpuno troll skin. Bracer se vratio za 800 V-Bucks ljudi, imate Jubilation emote 200 V-Bucks, ja mislim da vredi svoje pare 200 V-Bucks, imate Rage Quit za svi moji kontroler igrače koji rageaju. Ljudi, izašao je novi pak prije par dana, Ryu i Chun-Li bundle, ovo je Street Fighter bundle, ja sam ga kupio ljudi, 3200 V-Bucks dobijete ovaj skin, Ryu skin, dobijete njegov training backpack, dobijete Chun-Li skin, dobijete njen backpack, ovaj backpack je apsolutno grozan, dobijete ovaj background koji koristim i dva emota, dobijete ovaj emot koji je brutalan, ako se iko sjeća te igrice, i ovaj naravno, ovo je OG potesnici igrice, ovo svi moraju znaju. Meni se sviđa ovaj Chun-Li skin, ovaj skin nije nešto najbolji, ali uzeo sam cijeli bundle. Nisam još uzeo ovaj bundle ljudi, uzeo sam ovaj pickaxe, imam još glider da uzmem i ovo, ali uzet ću zašto je samo još 1000 V-Bucks, kako oni to dobro navlače ljudi da to kupuju. Next, ali uzeli smo ovaj paddle, nije loš ovaj pickaxe, ima isto dobar zvuk. Idemo dalje, šta još ima u item shopu? Znači možete da kupite sve skinove posebno ako želite, to je tu, još je flash bundle u item shopu ljudi, možda kupite cijeli bundle za 300 ili posebno 1500 sa backlingom, možda uzmete 400 emote i da platite 1200 za pickaxe koji ja mislim da vredi. I sad ulazimo u priču Fortnite Crew, šta se radi, šta se dešaje i šta morate da znate za ovaj Fortnite Crew. Svaki mjesec će biti ovakav video gdje ćemo pričati o ovom paku, ocijeniti ovaj pak i vidjeti šta mislimo zajedno kao community. Napišite dole u komentarima šta mislite za ovaj pak, da li vredi para, pomozite jedan drugom da dođemo do finalne odluke da li da kupimo ovaj pak ili ne. E sad ćemo početi ljudi da objasnimo prvo šta je Fortnite Crew pak za ovi nove ljudi koji se pridružili na Fortnite u zadnje vrijeme, ili neko ko se vratio na Fortnite koji je prije igrao OG, ili neko ko stvarno nema pojma šta je Fortnite Crew pak. Fortnite Crew je jedna preplata, $12 mjesečno ili 12 eura, dobijete od Fortnite svaki mjesec jedan specijalan skin, pickaxe i backbling, nekad i dva skina i dva varijanta, dobijete 1000 V-Bucks od njih i dobijete free battle pass kad je nova sezona. Sad šta je tu fora? Morate da se priplatite svaki mjesec da možete da imate ove uslove i ove skinove. Možete uvijek da otkažete vašu preplatu, ali ima jedan problem. Ako pročitate subscription terms, oni kažu ako otkažeš, na primjer prvi mjesec poslije nove sezone, nećeš moći ponovo da prijaviš preplatu do sljedeće sezone. Znači ako kupite samo da dobijete free battle pass i onda otkažete taj posljednji mjesec, ne možete dobiti ta sljedeća dva mjeseca, iako neki skin bude apsolutno brutalan, nećete moći prijaviti na vaš account. Znači pazite ljudi, ako želite da imate sve ove ekskluzivne skinove koji samo dolazu kroz Fortnite Crew, u kojim nikad neće doći u item shop, nemojte onda otkazati vašu preplatu iako se ne isplati. Znam da je uvijek bolje da kupi se kad je Battle Pass, dobijete free Battle Pass, 1000 V-Bucks i skin, ali ljudi to je ta fora, ako otkažete nećete moći ponovo da prijavite do sljedeće sezone da možete da onda ponovo vratite se nazad u taj ritam i da održajete vašu preplatu. Ovo je novi skin koji izlazi 2. mart 2021. ljudi. Za ovaj prošli mjesec smo imali isto jedan brutalan skin, ali ovaj nešto ne znam. Ja personalno mislim za ovaj skin da nije nešto poseban. Meni se ne sviđa ovaj DJ Yonder, imam jedno par skinova od DJ Yonder od prošlih sezona i nije mi nešto ono da kažem da baš koristim u game. Ali nekome će se možda svidjeti, želim da vidim šta vi mislite dole u komentarima, u vašim mišljenju šta vi mislite od ovaj skin. 1000 V-Bucks inače dobijem nazad, ja ću sadržati svoju preplatu zato što želim da dobijem tih 1000 V-Bucks. Ne ispadne to da bude 12 eura mjesečno zašto dobijete 1000 V-Bucks, možda izađe jedno 4-5 eura. Plus free battle pass, ne znam. Opet na kraju plaća se više nek što dobije se nazad, naravno mora i onda zarade, ali ovaj skin stvarno nije ok. Onaj prvi skin koji izašao je bio najbolji. Za mene od 1 do 10 ovaj skin, ja bih rekao jedno 5/10, ali svako ima svoje mišljenje. Pickaxe je ono ok, samo malo je prevelk, ali dobro je da imam svoj loker, eto za buildanje svoj loker, nekad upadem u fashion show ili nešto ovako mogu da se pokažem s ovim skinom. Ali to je to ljudi, napišite dolu u komentarima šta mislite za ovaj pack, da li vredi, pomožite jedan drugom da odlučite odluku da li vredi da se prijavite ovaj mjesec ili da ostavite vašu preplatu. Sad će uskoro za 3 sedmice nova sezona, znači ljudi možda i vredi da sadržite, da možete da dobijete taj free battle pass u sljedećoj sezoni. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ljudi ako možete lupite like, lupite subscribe na ovaj video, subscribe idemo do 101.000 subscribera, uskoro stiže room tour, samo hype pjesma i naravno šta ste čekali najduže jest toka specijal. Idemo ljudi, hvala vam puno, dođite sada na Trovo, live smo i vidimo se do sljedećeg videa.